Što se tiče navedenih slučajeva, vjerujem da bi za društvo bilo puno više katarzično da se odmaknemo od semantike i da se svi držimo naravi zločina koji su počinjeni bilo na Srebrenici, bilo u slučaju obitelji Zec i osudimo zločine kao takve. Kada govorimo o obitelji Zec, naravno riječ je o jednom teškom i tragičnom zločinu gdje su institucije u potpunosti zakazale. I to se više nikada ne smije ponoviti. Pitanje toga tko treba ili ne treba dobiti ulicu u gradu Zagrebu ili Republici Hrvatskoj sasvim je drugo i mnogo šire pitanje, jer se onda jedan čin poopćuje. I onda u tom smislu treba uzeti u obzir sve događaje koji su se u to vrijeme odvijali u Republici Hrvatskoj. A nikako se pitanje davanja ulica ne bi smjelo podvesti pod relativiziranje ili negiranje ovako teškog zločina.